Evo, nalazimo se danas na početku kraja završetka ove faze uređenja gradskog bazena. Naime, još je ostao završni sloj ovdje na tribinama gradskog bazena koji će dati jednu novu vizuru gradskog bazena u Đakovu. Do sada smo evo ove godine zajedno sa ovim velikim toboganom, sa uređenjem opučenja i sa uređenjem korita bazena, iako je sezona već odavno počela, radi određenih tehničkih nedostataka, odnosno tehničkih rješenja, malo se ovaj posao odužio, ali evo, ja očekujem da će sutra definitivno i biti gotova ova faza uređenja gradskog bazena, u kojoj je uloženo negdje oko 1,4 miliona kuna, a već evo prvi pokazatelji ove sezone pokazuju da će gradski bazen i ove godine rušiti rekorde u broju posjećenosti i da je gradski bazen Đakovo jedan od najjeftinijih bazena u Slavoniji i Baranji, gdje je cijena uključujući PDV 10 kuna i za djecu i odrasle, a sezonska cijena ulaznice 100 kuna, što je negdje oko manje oko kune po danu, ukoliko se svi oni koji žele ovdje provesti ljeto u Đakovu mogu ovaj i osvježiti i uživati ovim sadržajima na gradskom bazenu. Sredstva su osigurana u gradskom proračunu i ovo je najbolji odgovor onima koji čitavo vrijeme ne rade ništa, nego pametuju, lupaju gluposti, mlate praznu slamu. Ja ih pozivam ovaj da osvježe malo svoje umorne mozgove, posebno u ovom dijelu politike, da se dođu osvježiti ovdje na gradski bazen gdje svaki građanin osjeća ugodno, i građani koji su ostali u Đakovu, ali isto i oni koji su, jer Đakovo nije oaza u Republici Hrvatskoj, koji su otišli privremeno iz Đakova u potrazi za boljim životom i za boljom plaćom. Današnji podaci pokazuju da u Đakovu je dalje smanjenje broja nezaposlenosti i to najviše utječu i mjere grada, trgovačkih društava. I evo, i ova cijena je jedan od dokaza da i ovi radovi, da se u Đakovu može i raditi i živjeti, i ne treba zaboraviti evo da su svi ovi radovi izvedeni putem javnog natječaja na koji su se javile đakovačke tvrtke, gdje i to je jedan od načina korištenja sredstava gradskog proračuna kako bi se zadržala i radna mjesta ovdje u gradu Đakovu. Prošle godine smo krenuli u prvu fazu obnove đakovačkih bazena, gdje je prošle godine kompletno uređen i obnovljen novi mali dječji bazen sa gljivom, sa malim toboganom, sa hidromasažnim bazenom, gdje je uvedeno i noćno kupanje, gdje je uveden i razglas, ali oko 1000 kvadrata opločenja. Kako smo i najavili, a to je ove godine, je Đakovčane dočekala i nova ljetna atrakcija, to je veliki akvagan koji je visine 7,5 metara, duljine 55 metara i predstavlja uistinu atrakciju u odnosu na sva ostala kupališta u Slavoniji i Baranji. Također želim istaknuti da je opločeno oko 1300 kvadrata novog opločenja na đakovačkom bazenu sa pripadajućom odvodnjom, ali da je u tijeku i kompletno rješavanje tribina na đakovačkom bazenu, gdje zbog prodiranja vlage, zbog kontinuiranog uništavanja opreme sportskih klubova koji su držali opremu ispod đakovačkih tribina na gradskom bazenu, bilo od vaterpola, od bojkaškog, odnosno plivačkog kluba, bila je nužna kompletna njihova sanacija. Ona je izrađena sa nekoliko slojeva protukliznog hidroizolacijskog sustava i evo sutra će biti postavljen i gornji završni sloj na samim tribinama. Sve to će omogućavati i daljnje korištenje i upotrebu prostora ispod samih tribina, gdje će na taj način se steći adekvatni uvjeti, dakle sa hidroizolacijom, da se ispod tribina u budućnosti razvija i fitness centar, razvija i solari i brojni drugi sadržaji
koji su vezani za wellness paket đakovačkih bazena. Ono što je bitno naglasiti, a to je za razliku od ostalih kupališta i u suglasnost grada Đakova i gradonačelnika, a to je da je godišnja sezonska ulaznica za đakovačke bazene svega 100 kuna za neograničeno kupanje tijekom cijele sezone. I na taj način je grad Đakovo i komunalno poduzeće Univerzal koje upravlja đakovačkim bazenima htjelo dati doprinos socijalnoj kategoriji i socijalnoj osjetljivosti prema svojim građanima, nudeći im za uistinu minimalnu cijenu ljetne pogodnosti kakve nemaju u ostalim gradovima. Ono što nas posebno veseli, a to je da su ovaj projekt uređenja đakovačkih bazena podržali ne samo Đakovčani, nego i građani okolnih gradova, pa čak trećina prodanih ulaznica se odnosi i na građane i Valpova, i Našica, i Slavonskog Broda, i Vinkovaca, i svih ostalih gradova koji nemaju otvorene bazene i koji dolaze ovdje u Đakovo na ljetno osvježenje. Sve to uz jasan broj rasta posjetitelja, spomenut ću da je prošle godine prodano čak 60.000 ulaznica, a da je prethodne godine prije početka ulaganja prodano svega 19.200 ulaznica. Mi ove godine bilježimo još bolje trendove što se tiče prodaje broja karata i stoga i pozivam ne samo građane Đakova, Đakovštine, nego i cijele Slavonije da dođu ovdje na đakovačko kupalište i s time da grad Đakovo neće stati s ovim ulaganjima, nego ćemo kroz buduće razdoblje, kroz naredne godine nastaviti sa uređenjem kako bi ovdje u Đakovu dobili pravi akvapark i kako bi svim građanima ponudili ljetno osvježenje po pristupačnoj cijeni, po pristupačnim uvjetima u odnosu na sve ostale. Uz taj projekt uređenja je vezan i projekt uređenja i okolnih odbojkaških igrališta, je u ponudi po pristupačnim cijenama i obiteljska karta gdje za tri prodane ulaznice se dobije i gratis i ležaljka, te brojne druge pogodnosti koje smo ponudili našim najmlađim sugrađanima.